Hrvatske vode, možemo slobodno reći, bile su spremne i 2014. godine, a samim tim možemo potvrditi da smo, evo što se tiče samog sustava obrane poplave, sigurniji nego što smo bili 2014. godine. Naime, kroz tu poplavu 2014. godine puno se ulagalo. Ulaganje u sustav obrane od poplave počinje gradnjom i održavanjem sigurnih nasipa. U taj dio Hrvatske vode sustavno ulažu već godinama. Ukupno za Brodsko Posavlje i sustav obrane od poplave predviđeno je ulaganje Hrvatskih voda od gotovo 76 milijuna kuna. Među većim investicijama bila je ove godine rekonstrukcija lijevo obalnog savskog nasipa na potezu od Oprisavaca do Svilaja u dužini od oko 5 km. Tu su utrošena značajna sredstva. Moram reći da je da iznos je negdje oko 6 milijuna kuna, s tim da ukupan ugovoreni radove, s tim da smo do sada izveli negdje oko 5,5 i s te strane, odnosno izvedeno je oko 4 km, očekuje se još ti cirka 900 metara za ovu 2020. godinu da se taj dio završi. Najvidljiviji dio posla ove godine bila je obnova i uređenje obalo utvrde u Slavonskom Brodu. Građani su dobili novih 600 metara šetnice, a ujedno i sigurniji dio savskog nasipa. Sve zajedno projekt je to koji su Hrvatske vode financirale s više od 10 milijuna. Obavljen je i posao sanacije obale ispod mosta u Slavonskom Šamcu, a najveći projekt u Slavoniji je obnova nasipa od Račinovaca do Nove Gradiške, vrijedan više od 300 milijuna kuna. Od toga iz EU fondova stiže glavnina vrijednosti investicije. Prvi dio studenoga donio je kišovit to vrijeme s dosta oborina, a iako su dijelovi Hrvatske bili pod vodom, vodostaj u Brodskom Posavlju su u granicama. Na snazi ovdje u Slavonskom Brodu nisu na snazi mjere pripremnog stanja, ali uzvodno od nas na vodomjeru Slavonski Kobaš, trenutni vodomjer je 451 i proglašene su mjere pripremnog stanja. U Slavonskom Brodu tako se sljedećih dana očekuje pripremno stanje obrane od poplave, a redovne mjere moguće su sljedećih desetak dana na lateralnim kanalima. Osim Hrvatskih voda, cijeli sustav civilne zaštite spreman je za bilo kakve izvanredne situacije. Vidimo iz godine u godinu da imamo sve više tih kriznih situacija i zato je dobro jer ih ne možemo spriječiti da barem budemo kadri kvalitetno na njih odgovoriti. Koliko je važna pravovremena reakcija svih u lancu, najbolje su pokazale poplave 2014. No da su tu kada zatreba, pokazali su i prošle godine na dojavu visokih vodostaja kod mjesta Pivare na zapadu županije. Bilo je jednom trenutku kritično, subota večer je bila, zvan se sa 112 i dao sam nalog da naši ronioci odu tamo na Pivare gdje je prijetilo da probije nasip prema akumulaciji i da dođe do poplavljivanja, dakle Pivara. Oni su to odradili odmah u nedjelju ujutro i zato je vrijedno da ih pomažemo, to su zaslužili, ali uvijek se nadamo da će potrebe biti za korištenjem te opreme što manje, ali moramo biti spremni i odgovoriti u kritičnim situacijama. Ove godine većih vodostaja i kriznih situacija nije bilo. Završen je još jedan projekt, a to je sanacija brane na Petnji. Prvi centimetri vode već su u akumulacijskom jezeru, a to znači da je i taj dio županije sada sigurniji u slučaju većih oborina.